To moraš kupiti kartu. Ja preko moraš kupiti sve do finala. Ovaj naš tim, Mateže je ovdje igrao predsjedno. Ajmo, nekako to bilo. U svakoj poziciji. U svakoj poziciji po jedan. Jedan dobar zadnji vid je baš dobro. Prosto je čak i bio. Jedan krijeli na koju brzo skut Divci Starića. U Premieru, ili ga Premieru? U ovu ligu. Igrao čak